Dobar večer, dragi gledatelji. Njegova podržavajuća ruka, kuriranje kustosa, Davor Matičević. Izložba je koja nam otkriva tko je bio karizmatični kustos posvećen umjetnosti, koji se cijeli radni vijek borio za njezino pravo glasa i dostojanstveno mjesto u društvu. Sljedeće godine bit će 30 godina od prerane smrti kustosa i bivšeg ravnatelja Galerije suvremene umjetnosti u Zagrebu, a upravo muzej u koji je utkao sebe, Muzej suvremene umjetnosti, želi podsjetiti da je u našem kulturnom prostoru Davor Matičević ostavio neizbrisiv trag. U studiju pozdravljam kustose izložbe Lejlu Topić i Željka Luketića. Dobra vam večer. Evo, za sam početak, Lejla, zašto je ime Davora Matičevića u proteklih 30 godina gotovo zaboravljeno? Je li zaboravljeno? Ja bih rekla da nije zaboravljeno, ali kada govorimo u našem uskom profesionalnom stručnom krugu, on je itekako prisutan, gotovo svakodnevno. Pa evo, spomenula bih, ja imam ciklus izložbi koje nazivam Mogućnosti i u 3 godine sam predstavila 7 mladih autora, upravo pozivajući se na Matičevićevu podržavajuću ruku, jer je on bio jedan od prvih kustosa koji je pozvao tada vrlo mlade umjetnike, Sanju Iveković, Dalibora Martinisa, Jagodu, Kaloper, Borisa Bučana, da osmisle radove koji bi na neki način istaknuli vanjske prostore nekadašnjeg Muzeja suvremene umjetnosti na Katarinskom trgu. No, međutim, ono što kolega i moje kolegice u muzeju smatramo da je jedan normalan referencijalni okvir u kojem mi se krećemo i znamo što je Davor napravio, koje je nasljeđe dade. Shvatili smo malo, istražujući i razgovarajući s ljudima izvan muzeja, da ne postoji svijest o tome koliko je on zapravo dao ovom gradu i ovom muzeju. Dakle, riječ je o stanovitoj baštini bez baštinika u javnom prostoru. I zbog toga, kada je Željko rekao, Željko Ileri, dakako, kada je spomenuo, hej, ajmo napraviti nešto što bi na neki način istaknulo opus Dade Matičevića, ja sam rekla zašto ne, jer upravo radim na ciklusu okidača, dakle kako vanjski suradnici, vanjski umjetnici i kolege reagiraju na fundus muzeja, a ja radim sa kolektivima, kustoskim kolektivima i umjetničkim kolektivima. Činilo mi se da je to nevjerovatno dobra ideja. Šira javnost ipak 1994. je čula za ime Davora Matičevića. U tisku je bilo puno senzacionalističkih naslova. Evo, prije nego što to kažem, najprije bih zahvalio kolegici Topić koja nas je zvala u taj ciklus okidači. Ovdje moj kolega Leri Ahel nije, on je već na ovom poslu negdje u Rijeci. Izložba je otvorena, bilo je zapravo sjajno na otvorenju, nadam se da će biti i u cijelom ovom razdoblju kasnije. Nama je ta tema zapravo već godinama bila strašno zanimljiva upravo zbog ovog što ste vi sada spomenuli. Radilo se u prvoj ideji o nekakvom suvremenom konceptu ghostinga. Kada jedna osoba nestane iz javnog prostora, a vi zapravo ne znate zašto, naprosto nemaju traga. Na neki način se to dogodilo 1994. sa Davorom Matičevićem, koji je tada u tabloidnom tisku bio, ajmo tako reći, otpremljen u vječnost sa inicijalima DM. DM je tada bilo, on je obolio od AIDS-a i tada su mediji skandalizirali tu njegovu bolest na način na koje neke druge stare bolesti nisu doživjele tu romantičnu metaforu kao što se nekad, primjerice, kad netko umre od tuberkuloze, znači da je bio umjetnik koji pati ili pjesnik. Dakle, sve su neke bolesti korištene kao metafore, međutim, AIDS kod nas, nažalost, nije imao taj status kakav je imao u svijetu krajem 80-ih. Moram jako je bitno spomenuti, u to zapravo spada i vaša kuća, Hrvatska radiotelevizija, koja je od polovice 80-ih imala kontinuiranu kampanju educiranja ljudi o bolesti, da se ne prenosi društvenim kontaktom i slično. Dakle, ljudi su bili vrlo, vrlo educirani. Međutim, 90-ih dolazi do promjene diskursa prema toj bolesti i ona postaje tabloidni materijal. Nažalost, taj DM postaje žrtva kao kustos, kao sve ono što kustoski životni stil nosi sa sobom, se povezalo sa konceptom te bolesti. Naravno i njegova seksualnost i sve što je išlo uz to i nažalost otpraćeni sa tim ružnim, zbilja ružnim naslovima.
koje smo u jednom vrlo malom dijelu, vrlo dokumentarnom izložbe zadržali čisto kao kontekst vremena. Međutim, namjerno smo ih sklonili sa strane kako bismo ovaj puta maknuli tu koprenu tabloida i ponovo vratili u život osobu koja se zove Davor Matičević, koji je bio izniman kustos i koji za sada, iako je ta praksa vrlo neobičajna da se zapravo, mi smo to nazvali kuriranje kustosa, vrlo engleska riječ, ali zapravo i liječenje kustosa. Mi smo ga na neki način liječimo od te javnosti, zapravo vratili nazad i proučavali ono što je taj kustos ostavio iza sebe. Nas je zanimalo što je to ostavština jednog kustosa. Pisac ostavlja tekstove, slikar ostavlja slike, što ostavlja kustos iza sebe i našli smo ogroman opus od preko 80 izložbi u 23 godine rada, što je izuzetan opus koji je on donio. Lela, 80 izložbi. Da, ali ono što je meni zanimljivo jest da radeći na ovoj izložbi mi smo zapravo i podcrtali prvobitnu funkciju muzeja i kustosa, a to je ta razgovor, ako treba i prijepori i diskusije i neslaganja. I kolege i ja smo imali zapravo tu situaciju gdje mi zapravo nismo znali što učiniti sa tim tabloidnim materijalom i tim žutilom. I ja bih tu rekla da smo se poslužili onom idejom Martina Luthera Kinga, da nećemo pamtiti, mi nećemo pamtiti riječi naših neprijatelja, nego šutnju naših prijatelja. I u tom trenutku smo odlučili da mi trebamo zapravo predstaviti taj materijal kao svojevrsni pokazatelj ideje da smo ipak kao društvo napredovali. Da pokazujemo više solidarnosti u odnosu na bolesti o kojima još ništa ne znamo, kao što se krajem 80-ih na ovim područjima još ništa nije znalo. Tako da imali smo ideju o vitrini susramlja, ali smo je zapravo potpuno uklonili i stavili među dokumentaciju gdje ipak zapravo mlađa generacija može vidjeti kako je funkcioniralo tabloidno društvo 90-ih. Naravno sa upozorenjem da to više ne želimo u našem medijskom diskursu. Samo bih dopunio, cijela izložba zapravo na neki način ima jedno malo upozorenje da ona zapravo ne preporuča se mlađima od 18. Mi tu nismo željeli biti restriktivni, nismo željeli ništa nikome zabranjivati. Bez pratnje roditelja. Bez pratnje ili sa pratnjom roditelja. Ono što je nama zapravo bilo bitno da i to kod odabira radova za izložbu, a izložba se zapravo sastoji od 4 dionice, a to su odabrani radovi, zatim vremenski prolaz kroz sve izložbe, dokumentacija pisama, katalozi, fotografije, vrlo zanimljive stvari. Tu ima dosta nečega što je primjerice u to vrijeme kad je pokazivano je bilo potpuno slobodno i nije izazivalo nikakav zazor javnosti. Međutim, i taj odabir radova je već neka kronika vremena i prostora. Primjerice, nekakvi fotografije Mije Vesovića koje su pokazivane primjerice za Reksa 80-ih na legendarnoj izložbi Matičevićevoj, neki primjeri akta u hrvatskoj umjetnosti, bez problema je prikazana. Ja mislim danas, ako znamo o čemu se govori, a radi se o nagoj djeci, da bi to danas izazvalo neki sasvim drugačiji odziv publike. Tako da taj kontekst vremena se mijenja i Matičević je tu bio izuzetno sposoban kustos po tome da ocijeni što zapravo ono najbolje komunicira s publikom. Jedan od sjajnih primjera je njegova legendarna izložba Roberta Mapplethorpa, kojeg je on doveo u Jugoslaviju tadašnju, 88. godine, zajedno sa njegovim tada kolegom Tihomirom Milovcem i u suradnji sa obalnim galerijama Piran. On je tu izložbu, međutim, vidio još '84. na Bijenalu, kada je tamo obilazio lokacije sa Bučanom i ispisao upravo u tim izvještajima koje smo mi ponudili ljudima da mogu pročitati, koji su izuzetno zanimljivo štivo, koji bilježe susrete, izložbe, razgovore uz kavu, kako je izgledalo. Svi vi zaista dobijete trodimenzionalni dojam intimnih pisama, a zapravo je raport situacije, gdje je tada primijetio tu izložbu i tada je počeo rad na tome. Kada se izložba pojavila u Zagrebu,
to je jako, jako zanimljiva jedna recenzija koja se pojavila tada u novinama. On je očito stvar postavio vrlo oprezno prema tadašnjoj Jugoslavenskoj Zagrebačkoj Republici, a to je da je stavio naglasak na ženske i muške aktove sa cvijećem. I tada se u dnevnim novinama pojavila jedna ajmo reći, nesretna kritika u kojem recenzentica nije bila baš sretna odabirom i rekla je tu je jako puno cvijeća, a gdje su ljudi? Dakle, tu donekle postoji uvijek taj kustoski granica u kojoj on zna do koje zapravo može ići i koliko god je nekad provokacija izuzetno dobra za svijet umjetnosti i kustosi i umjetnici u svojim zajedničkim dogovorima to uvijek poštuju. Upravo zato i naziv izložbe, njegova podržavajuća ruka, jer meni se čini da je on bio jedan od rijetkih kustosa, a to je dragocjena vrlina, koji je znao kada podržati, a kada biti diskretan i nevidljiv i pustiti umjetnika, odnosno umjetnicu da sam zablista. Recimo, meni se neobično sviđa ideja što je radio sa Sanjom Iveković, a što možemo sad vidjeti na njenoj retrospektivnoj izložbi. Dakle, da se vratim na vaše prvo pitanje, kada uđete danas u Muzej suvremene umjetnosti, nema prostorije izložbene gdje nije neka od dijela Dade Matičevića koje je on zavještao našim generacijama. Matičević je duh muzeja o kojem se ne govori, koji je otišao na loš način. On je tu negdje u ovom prostoru, ali ga zapravo nema. Ovim je riječima prešućivanje Davora Matičevića opisao poljski umjetnik Karol Radiševski, koji se 2015. bavio ovdašnjim kvir umjetnicima. Danas, 2023. taj duh Muzeja suvremene umjetnosti ponovno je među nama. On je bio jedan jako, jako hrabar kustos. To vam mogu objasniti prvo ovako. 1991. ja se sjećam, radila sam dizajn kataloga crnom, dakle Bijenale arhitekture u Veneciji. On ne želi ući u jugoslavenski paviljon, jer je 1991. I Italijani polude i on treba sada, dakle, se povući prvim vaporetom doma. On kaže ne. I maketa crnoga, dakle, novi hrvatski dvorac, predivan projekt, inače, je stavljen u Đardinima, na Tratini. Dakle, nema. Ako je nešto odlučio, ako zna da je dobro, a on zna da je dobro jer je slušao druge, jer je razgovarao, se raspravljalo i tako dalje, on je to i napravio. Recimo, stavio je Bučana, 80 i neke, ne sjeća se, plakat na Bijenalu. I to je bilo tako popraćeno u tim europskim časopisima jer je bilo čudo, a znamo kako Bučan radi prelijepe plakate i predobre, dakle to je bilo i svaki jedan iskorak Dadi slično. To su uvijek bile nekakve žučne rasprave, uvijek je pitao, uvijek je slušao. Ali to što je on slušao, on je čuo. I onda bi on informacije, rasprave i sve te stvari inkorporirao u dalji rad. Tako da je to u stvari uvijek raslo. Njegovo znanje s iskustvom umjetnika je bilo specifično. To se nije baš događalo. To su znale biti žučne rasprave, mislim, žučne. Ali recimo na otvorenju on je bio najgalantniji muškarac na svijetu. On bi donio cvijeće, on bi dao komplimente kako je odlučan rad, kako super izgledaš. To je to baš, kako bi rekla, jedno sretno vrijeme. Jedno vrijeme u kome se umjetnik osjećao kako bi trebao. Ja bih krenuo sa zapravo konstatacijom da je Davor bio jedna kontroverzna osoba i u privatnom i u profesionalnom životu. Kad kažem kontroverzna, onda mislim doista na neobičnost koju je on nosio sa sobom i u privatnom i u poslovnom svijetu. Dakle, ja bih rekao da on bio buntovnik sa leptirmašnom. Njegova građanska, zapravo, njegov neki background građanski je on zapravo cijelo vrijeme htio negirati, makar je za sve izgledao kao da ne pripada onom socijalističkom vremenu. Meni kao tada, posve mladom kustosu, jer sam, moj prvo posao je bio zapravo u Muzeju suvremene umjetnosti nakon fakulteta, pomogao je, kao i kolegama koji su isto uz generacije došli u muzej, doista puno. Naime, on nam je otvorio
one prostore koje su zapravo stariji kolege držali ili za sebe ili jednostavno nisu držali da je to bitno za rad u muzeju. A to je zapravo kontakt sa umjetnicima, kreativni dio kustoskog posla, organizacijski dio koji podrazumijeva zapravo da se vi brinete o umjetniku i o umjetničkom dijelu. To je nešto što smo na neki način baštinili i što zapravo baštine i generacije posle. On je na neki način prototip kustosa 90. i 2000. godina, dakle prije vremena, kada zapravo ono što mi kažemo danas kustos, tada nije postojalo. Ne? Dakle, postojao je kustos u muzeju koji se brinuo o kolekciji i o zbirci, ali ne u ovom smislu onaj koji je baš proizvodio izložbe, koji je radio s umjetnicima. To je ono što je njega zapravo karakteriziralo i što je doista preneo na nas kao mlađe kolege. Taj rad se nalazio na izložbi koju sam ja nazvao latinskim nazivom Pro lumine novo, dakle za novo svjetlo. Jer na njoj su bili izloženi prvi moji radovi koje sam radio nakon one serije konceptualnih radova, ajmo to tako nazvati, odnosno radove iz serije primarnog i analitičkog slikarstva. U to vrijeme sam radio i primarne i analitičke grafike koje nikad nisam pokazivao. Tako da me ovaj rad koji sad se nalazi iza mene doista iznenadio jer sam zaboravio praktički na njega. Ono što mogu reći da što se te izložbe tiče, ja sam dosta dugo obijao vrata Muzeja suvremene umjetnosti, tada se to zvala Galerija suvremene umjetnosti na Katarinskom trgu i tek za Matičevićeva mandata ja sam dobio prigodu da napravim tu svoju prvo samostalnu izložbu u studiju, tada se to zvalo Studio Galerije suvremene umjetnosti. Pa gledajte, ja prvo moram reći da sam onako više bio sa strane, da nisam previše pratio njegov rad, nisam bio, to moram istaknuti, jedan od njegovih miljenika, uvijek sam bio tu negdje u sjeni, ali činjenica je da je on pokrio to razdoblje od, koliko se ja sjećam, od početka 80-ih do kraja 80-ih, da on zapravo bio prisutan na svim bitnim izložbama koje su se radile ovdje, dakle u Zagrebu, dakle u Hrvatskoj, u bivšoj državi i naravno on je radio i izložbe i prezentirao je radove mlađih umjetnika vani, izvan granica Hrvatske. Ja se sjećam da sam, čini mi se da je to bila 83. godina, ako se ne varam, gdje je on predstavio to novo slikarstvo, to mlado slikarstvo u Hrvatskoj, u Mainzu i tada sam ja prvi put ušao u taj jedan, da tako nazovem, širi izbor ovih mlađih umjetnika koji su predstavljeni njemačkoj publici. A između ostalog moram spomenuti još jednu vrlo važnu stvar, a to je da je on zapravo jedan od ključnih pokretača promjene naziva Galerije suvremene umjetnosti u Muzej suvremene umjetnosti. Dakle, on je s njegovim angažmanom je krenula cijela ta priča da bi ovaj muzej zapravo izrastao ovdje s druge strane, odnosno s južne strane rijeke Save. Na izložbi po prvi put možemo vidjeti jednu televizijsku emisiju iz ove kuće. O čemu je zapravo riječ? Evo, radi se o materijalu, također jedna zahvala opet vama i vašoj kući, arhivu s kojima radim zapravo cijeli niz godina u dokumentarnom programu od raznih godišnjica do serijala, dokumentaraca. Dapače, i moj doktorski rad se vezuje uz ovaj arhiv i povijest televizije, tako da iznimno ga dobro poznajem i nešto mi je govorilo da legendarni dokumentarac o kojem se godinama pričalo, koji se bavi zagrebačkom art scenom početka 80-ih i sa kojeg potječe legendarna naslovnica studentskog lista Mije Vesovića. Dakle, ona je vrlo poznata fotografija Svena Stilinovića i Rajka Radovanovića. Oni su tamo zapravo prikazani kao dio performansa i cijele te scene u emisiji Akt tada u redakciji Angela Miladinova. To je Redatelj je bio, posebno zanimljivo, Slobodan Praljak.
koji je tih godina zaista radio dosta dokumentarnih filmova i nedavno sam imao uvid u dokumente sa jednog festivala u Srbiji koji je već krenuo 80-ih, koji se bavio isključivo zabranjenim filmovima Crnog talasa, gdje je Slobodan Praljak bio čest gost. I meni je zapravo bilo nejasno zašto je Slobodan Praljak tamo tako rado viđen i često ga slušaju. I on je njima govorio o cijelom nizu njegovih filmova koji su zabranjeni ili ostali na montažnom stolu. Dakle, jedan od tih filmova je upravo Akt i tekst iz Studentskog lista i na naslovnoj stranici i iznutra do donosi fotografiju performansa Tomislava Gotovca, dakle unutra se pojavljuju i Vlasta Delimar i Željko Jerman, cijeli niz aktera tadašnje scene u kombinaciji sa socijalnim društvom tih godina, dakle ljudima koji preživljavaju pozirajući na akademiji i mladim studentima likovnosti. Dakle, spajanje tog socijalnog i spajanje tog umjetničkog bilo je iznimno zanimljivo jer Praljak u nekakvom montažnoj paraleli još tu uvodi i scene nasilja. Aludirajući, čini mi se, to je sada jedna od mogućih interpretacija, možda kolegica Lela ima i drugačiju, a to je zapravo način na koji možda taj akt izaziva reakciju javnosti, jer se tamo spominje čak i slučaj Meštrovićeve biste koja je izazivala strašnih problema kada bi bila u javnom prostoru. I spominje se zapravo naš drugačiji način gledanja na akt u javnom prostoru i akt koji je u zatvorenom hermetičnom prostoru galerije. Ovaj film je neobično hrabar, neobično zanimljiv. Nikad nije prikazan. Nikad nije prikazan i upravo, eto, zahvaljujući vama je sačuvan. To je radna kopija čak i bez špice i zahvaljujući zapisima. Da, nema ni odjavnu rolu, ništa. Točno. Da samo ne pomenem koliko je to bilo avangardno u to vrijeme, da je ispod glazba Klausa Šulcea, da se tu zapravo grad Zagreb i cijela ta scena zaista stavlja u usporedo sa europskom scenom i iznimno mi je žao što do sad nije prikazan, ali evo sada izgleda došlo vrijeme za njega. Dakle, još jedan razlog da posjetitelji pogledaju našu izložbu i vide taj film uz nevjerovatno dobre montažne scene, ali nećemo sve otkriti jer nema smisla. Ono što sam ja još htjela dodati jest činjenica da je Matičević vrlo dobro znao vrijednost javnosti. I upravo početkom 70-ih on je podržavao mlade autore da izađu u javni prostor, ali je smatrao da i društvo treba podržati, da grad Zagreb treba podržati interesom i javnim narudžbama u javnom prostoru. A tu ne vidimo pomak u posljednjih 30 godina. Dakle, kustos koji nudi javnosti školovane umjetnike, plastičare koji zaista znaju raditi sa prostorom, zaintrigirati javnost i dati neke nove vrijednosti u prostoru, je upravo bila ta njegova ideja na kojoj bi još trebalo raditi. Recimo, upravo, gurati. Da, izvoli. Ispričavam se, ako mogu dodati. Jako je zanimljivo publici i izvan Zagreba. Stavili smo tu dokumentaciju o izuzetnoj želji Davora Matičevića da zapravo centri suvremene umjetnosti i onog događanja u svemu tome budu i izvan Zagreba. Pa je tako često pokušavao u Splitu i drugim većim gradovima pokrenuti zajednicu oko svega toga upravo ulaskom u javni prostor. Pa je primjerice cijelu drugu polovicu 80-ih on vodio manifestaciju Art ljeto u Splitu. Tamo dovodio Kožarića, slovensku grupu Irvin, cijeli niz umjetnika koji su intervenirali u javni prostor. Međutim, to tamo nije dobro prošlo. Javna kritika bila je što ćemo mi sa tim željezom, što tamo to samo smeta. I čak sam otkrio prije nekoliko godina Branko Franceski napravio jednu sjajnu izložbu dokumentarnu gdje pokušava locirati gdje su nestali svi ti radovi i od, čini mi se, 20 radova našli su svega jedan. Svi ostali su nestali u starom željezu.
Lejla, Matičević je bio voditelj Centra za fotografiju, film i televiziju unutar Galerije suvremene umjetnosti. Bio je jako vezan za fotografiju. Apsolutno. On je bio nevjerojatno versatilan kustos. Pa između ostalog, jedan od njegovih ključnih interesa je bila i fotografija. I kako smo zapravo došli do naziva izložbe, zbog toga što sam ja prije 2 godine radila jedan opsežan intervju sa Ivanom Posavcem za časopis 15 dana i gdje je on meni rekao, vidiš, mi sad tu ne bi razgovarali, ne bi gledali ništa da nije bilo Dade Matičevića. Mislim, kako to misliš? Pa znam da ti je napravio izložbu, ali kaže, nije stvar napravio. Staviti izložbu, nego je stvar usmjeriti umjetnika, dati mu prostor, dati mu i sugovornika u dijalogu. Tamo na toj točki gdje nestaje tvoje uvjerenje da si dobar umjetnik, tu treba dati podršku. I njegova podržavajuća ruka je zapravo sintagma Ivana Posavca. Koja mi se neobično dojmila, jer mi se čini da danas mi svi radimo u okružju koje se sve više i više postaje administrativno, birokratizira se. Da tako jedna vrsta odnosa između umjetnika i kustosa ne postoji, a trebala bi. Da postoji stanoviti akcent na karijernim kustosima koji čak ne osjećaju ni potrebu da uspostave takav odnos. I nama to umjetnici, neću reći gorko mjere, ali i oni osjećaju da smo se odalečili jedni od drugih. A mislim da upravo ova izložba je na neki način stanoviti poziv da se vratimo tim druženjima. On jako lijepo opisuje druženja kod Sanje Iveković koja su bila neformalna, ali se uvijek diskutiralo, pripovjedalo se umjetnosti. Dakle, postojala je šira podrška scene koja se generirala između ostalog i oko njega. Evo, vidim da i na stolu imate njegovu knjigu. Iz te knjige je apsolutno bjelodano da je on podržavao i Sanju Iveković, i kolegice Veru Horvat-Pintarić, i kolegicu Zrinku Čorak, i dakle i kustose mlađe generacije poput Zvonka Makovića, da je jako cijenio rad Želimira Koščevića. Dakle, to je bio čovjek koji je povezivao različite vrste scene. A mislim da to nama danas bolno nedostaje, a to je tim tragičnije što živimo u vremenu kada zaista možemo biti svi povezani jednim klikom miša. I u tom smislu treba nastaviti istraživati opuse ne samo Dade Matičevića, nego brojnih vrijednih kustosa i kustosica koji su na neki način oplodili naše institucije. Upravo oko tog istraživanja kolegica Ivana Bago je napravila sjajno istraživanje koje se upravo tiče Želimira Koščevića i slavne beogradske kustosice Dunje Blažević iz legendarnog SKC-a. Treba spomenuti da je zapravo ovo bio pandan tim prostorima i da bi bilo sjajno da se ta istraživanja nastave iza njega, jer se zapravo radi o vrlo neformalnim praksama koje čak i prema nekakvim teorijskim tvrdnjama, a zanimljivo, Matičević je vrlo malo koristio teoriju u svojim radovima. Najviše je volio koristiti izjave drugih umjetnika u kontekstu... Citiraju same umjetnike. Što naravno ne znači da on nije pratio teoriju. Međutim, primjerice na Bijenalu, kada Hrvatska nije imala svoj paviljon, on je izložio sve na otvorenom. Dakle, kad je dolazio Viktor Papanek u Zagreb uz svog kolegu Goroslava Kellera, tada najvećeg stručnjaka za propagandu,
Ta izložba je napravljena u svega nekoliko dana. Pa recimo jedan neformalni odlazak u pop kulturu, prvi sajam naučne fantastike, koji je inspiriran reklamama i stripovima. Naći ćete u dokumentaciji stripove Mickey Mouse-a koji ide u svemir. Dakle, niz asocijacija koje su se na kraju stvorile u jednu izložbu koja je toliko neformalno i ne onako školski kako bi čovjek očekivao, da su zapravo te izložbe već same po sebi, ja bih rekao, neka vrsta umjetničkog opusa. Ja bih dodala i to ono što smo pripovjedali gledajući te radove i Jersovskog i Bučana i Veković i zaista brojne umjetnike. Te izložbe su imale stanoviti seksi appeal. A to danas možda malo manjka našim kustoskim diskursima. Upravo kolegica ovdje na početku knjige koju ste pokazali citira Susan Sontag koja govori da zapravo više mi se ne bavimo hermeneutikom, izložbi, umjetnosti i svega, nego se bavimo erotikom umjetnosti. On je na neki način shvatio da je umjetnost u ovom razdoblju koje zovemo mehanička reprodukcija i sve to, dakle, napuštamo sve one stare odrednice prema staroj umjetnosti, postaje bitan onaj proces, postaje bitan gledatelj, postaje bitan društveni kontekst. I kada pogledate njegovu definiciju nove umjetničke prakse, to su upravo 3 glavne točke kojima on definirao novu umjetničku praksu u Hrvatskoj i tu je još dodao 4., a to je autori koji često mijenjaju svoj način izraza. Pa je zapravo tipično i za to da imate autore koji se malo bave skulpturom, zatim slikarstvom, odu u performans, vrate se u video. Dakle, to je sve jedan krug koji je potpuno otvoren za sve žive inspiracije i tu je on zapravo sjajno prepoznavao te nove tendencije. Evo, na kraju smo emisije, Leila. I ono što bih se nadovezala, Željko, na tebe, što smo prepoznali jako dobro, jedan od postulata je bila ironija. I humor i ironija. To danas nedostaje li to danas? Ja se rijetko smijem kad gledam izložbe, ali volim se nasmijati i samim vlastitim pogreškama i čini mi se da je to Dado isto znao. Biti blag prema sebi, dopustiti si greške, jer je neprestano eksperimentirao. I to ja mislim na neki način ključna odrednica njegovog opusa. Leila, Željko, hvala vam na razgovoru i na dolasku. A vi, dragi gledatelji, imate vremena do 31. siječnja otići u Zagrebački muzej suvremene umjetnosti i otkriti tko je bio čovjek koji je obilježio hrvatski kulturni prostor, ali i čija je ruka podržavala mnoge naše umjetnike. Budite s nama idućeg utorka u isto vrijeme. Doviđenja.